Krapinsko-zagorska županija poziva sve kreativce da se prijave na foto natječaj Bajka na dlanu za najbolju fotografiju prirodnih ljepota, kulturne i prirodne baštine s područja Krapinsko-zagorske županije. Svrha natječaja je fotografijom prikazati Zagorje, Bajku na dlanu kroz sva godišnja doba te promovirati Zagorje kao turističku destinaciju. Sudionici, svi fotografi, amateri, profesionalci, državljani Republike Hrvatske. Foto natječaj je otvoren od 24. veljače i traje do 31. listopada 2015. godine, a podijeljen je u dva kruga. Prvi krug započinje 24. veljače i traje do 31. svibnja 2015. godine. Drugi krug započinje 2. lipnja i traje do 31. listopada 2015. godine. Nakon završetka svakog kruga foto natječaja tročlani stručni žiri će odabrati najbolje fotografije. Sve pristigle fotografije na foto natječaj svaki član stručnog žirija ocjenjuje bodovima od 1 do 10. Fotografije koje će biti bodovane sa 15 i više bodova ulaze u uži izbor za pobjednike. Nagrađene fotografije biti će objavljene na službenoj internetskoj stranici Krapinsko-zagorske županije, u Zagorskom listu i na internetskom portalu www.zagorje.com. Svečana dodjela nagrada autorima i autoricama fotografija za prvo, drugo i treće mjesto za svaki krug foto natječaja održat će se nakon što stručni žiri donese odluku u pobjednicima. Po završetku foto natječaja stručni žiri će proglasiti apsolutnog pobjednika ili pobjednicu za najbolju fotografiju 2015. godine foto natječaja Bajka na dlanu. Tema fotografije Bajka na dlanu omogućuje autorima široki kreativni izražaj. Fotografije moraju biti snimljene isključivo na području Krapinsko-zagorske županije s njezinim prirodnim ljepotama, kulturnom i prirodnom baštinom. Fotografija mora ostaviti dojam čarobnog i bajkovitog kraja Krapinsko-zagorske županije na temelju kojih elemenata je izrađen logo Zagorje. Kratko pojašnjenje uz temu fotografije. U posljednjih nekoliko godina pridaje se izrazita važnost brendiranja Zagorja kao jedinstvenog turističkog odredišta i destinacije prepoznatljivog naziva Bajka na dlanu kroz različite oblike turističke ponude.